Danas se obraćam s pitanjem koje je od iznimne važnosti za sve nas. Do kada će se ignorirati samohrane majke, stambena problematika i nemoćni građani grada Rijeke? Kao vladajuća stranka u gradu, SDP ima odgovornost prema svojim građanima, a posebno prema onima koji se nalaze u teškoj situaciji. Primjer majke dvoje djece koju je gradonačelnik Mirko Filipović i Hrvatski zavod za socijalnu skrb ostavio nezbrinute od ožujka ove godine je samo jedan od mnogih slučajeva koji zahtijevaju hitno rješenje. Odbijanjem molbi više majki stvara se osjećaj nemoći kod građana koji se oslanjaju na institucije za pomoć. Stambena problematika je jedan od većih problema s kojima se suočavaju mnogi građani Rijeke. Nedostatak adekvatnog smještaja i visoke cijene najma često dovode ljude u situaciju da se bore za osnovne uvjete za život. Potrebno je hitno djelovati i pronaći rješenja koja će omogućiti svim građanima pristojan i siguran dom. Nemoćni građani grada Rijeke zaslužuju bolju skrb i podršku od svojih institucija. Ignoriranje njihovih potreba i problema samo pokazuje nedostatak empatije i brige za najranjivije članove našeg društva. Pozivam SDP da preuzme odgovornost i odgovori na ova pitanja prije izbora. Građani Rijeke zaslužuju bolje, zaslužuju da se njihovi problemi čuju i riješe. Ne smijemo kretati glavu od njihove patnje i nepravde, samo zajedno možemo graditi bolju budućnost za sve nas. Hvala vam na pažnji.